Dobar dan, lijep pozdrav svima. Dakle, 22. siječanj, prošlo je 10 mjeseci od potresa koji ja radim jutarnje sate pred 10 mjeseci zadesio grad Zagreb. Gospodin Plenković kao premijer vlade se zaista prema gradu Zagrebu u odnosu na ove potrese i u odnosu na neke druge stvari odnosi kao prema neželjenom djetetu, pa je onda sve to prepustio gospodinu Bandiću koji odlično paradira, odlično obećaje, ali kad treba zaista nešto učiniti, onda od toga ne vidimo rezultate. Što je napravljeno kad je riječ o potresu u ovih 10 mjeseci? Najprije smo slušali da zakon mora biti cjelovit, sveobuhvatan, pa smo onda uspjeli dobiti zakon. Onda smo slušali da samo što nije se treba osnovati fond. Onda je osnovan fond. Onda smo slušali da treba donijeti prvi program mjera, pa je donesen prvi program mjera. Pa da treba donijeti pravilnik, jer temeljem ovog zakona da bi uopće mogli aplicirati imate 6 vrsta različitih projekata koji do sad nisu bili definirani, pa je to. Pa je onda smo čekali novce od Europske unije vezane uz obnovu zgrada javne namjene, pa je došlo i to. I sad mi opet u Zagrebu nešto čekamo. Ljudi su sami počeli. Ja imam prilike, vjerovatno vi koji tamo idete češće kamenom vidjeti da ljudi dolaze, da ljudi krenu sami. Ali to nije dobar put, to nije dobar način. Mislim da je prekjučer poginuo jedan mladi čovjek. Svaki život koji će tamo stradati i sad iza potresa, samo zato, dakle on je došao pomoći u najboljoj vjeri je na dušu svima onima koji nisu na vrijeme krenuli. Dakle, treba na vrijeme krenuti. Ne smije se desiti. Vidite da svaka presica, bez obzira, mi svi završimo na Baniji, Kosi, crta Banovini. Dakle, zamislite za 10 godina, ako će ljudi još uvijek tamo živjeti, u kontejnerima koji su namijenjeni za trenutačno, biti pol godine ili 6 mjeseci. Pritom, ja kao arhitekt moram reći da je tendencija u vrhunskoj arhitekturi u obiteljskim kućama da se gradi od prefabrikata, od polufabrikata, od različitih modula, da su ti moduli inače i neki kontejneri pa se pretvaraju to, ali naravno to nije ova priča i to nije ovaj način. I pri tom, dopustite me, postoji jedan projekt na razini Europske unije koji se zove Bauhaus, koji biće 6 bilo projekata, 6 zemalja, za novi način izgradnje. Umjesto, i ovo je sad poruka, umjesto da sve ona silna šuta i opeka, da punite neke rupe, da trošite novce, bilo bi neusporedivo bolje da se to reciklira, od toga rade prefabrikati i s tim grade nove zgrade. I ovo je između ostalog jedna od najboljih poruka, ako nisu obaviješteni da taj projekt postoji, nek pogledaju, nek koriste i ne koriste sve alate svih onih koji nešto o tome znaju.